kolegice i kolege, dobar dan svima još jedan put. Savez samostalnih sindikata Hrvatske sa svojih gotovo 100.000 članova, utočeni prema zadnjem popisu reprezentativnosti, sa današnjim danom 29. lipnja kreće u pripreme za organiziranje generalnog štrajka solidarnosti prema radnicima županijske ceste Šibenik, koji su u štrajku već 18 dana, iz osnovnog razloga što poslodavac, odnosno vlasnik trgovačkog društva ceste Šibenik, a to je Šibensko-kninska županija, odnosno jedini predstavnik skupštine, odnosno vlasnika Šibensko-kninski župan Marko Jelić, odbija ustavno zakonsko pravo radnika na kolektivno pregovaranje. Dakle, još kratki podsjetnik, dakle, upravo 12. lipnja radnici ceste Šibenik krenuli su u štrajk. 13. lipnja je već bila presuda Županijskog suda da je štrajk legalan i organiziran sukladno zakonu o radu, naravno prethoduje postupak mirenja. Poslodavac ni nakon toga nije pristupio kolektivnom pregovaranju, nije predložio prekid štrajka, već je išao sa žalbom na Vrhovni sud i evo, gotovo već sad 15. dana, ne samo poslodavac, dakle direktor društva, koji je u ovom slučaju isključivi pijun, isključivi igrač na šahovskoj ploči župana Marka Jelića, dakle, dolazi svaki dan na posao, ne kontaktira apsolutno sa radnicima, nije mu apsolutno očito važno što postojeći ugovori koje trgovačko društvo ima u obavezi provoditi, što se ne provode, nije mu važno što gotovo nitko od radnika ne komunicira sa njime, a isto tako ni on ne komunicira, već isključivo sluša naredbe župana Marka Jelića, a to je, znači, da je podnio žalbu Vrhovnom sudu i da dok Vrhovni sud ne donese presudu na žalbu, da jednostavno se ne pristupi nikakvim pregovorima. Dakle, to je nešto što je presedan ne samo u Šibensko-kninskoj županiji, to je presedan u Republici Hrvatskoj. Dakle, nijedan privatni poslodavac, vjerujte mi, a mi imamo dugogodišnje iskustvo organiziranje, ne samo kolektivnih pregovaranja, nego i naravno organiziranje štrajka, nijedan privatni poslodavac nije sebi dopustio da ignorira pravo radnika na kolektivno pregovaranje, posebice kad radnici iskoriste svoje zakonsko pravo na štrajk, a jedan čelnik lokalne samouprave koji sebe doživljava kao isključivim vlasnikom, kao privatnim vlasnikom jednog trgovačkog društva koji ima zaposleno 110 radnika, sebi dozvoljava da ne poštuje odredbe zakona o radu, da ne poštuje ustavno pravo radnika na kolektivno pregovaranje, da ne poštuje odluku Županijskog suda, dakle, doslovno citirajući župana, da on ne priznaje odluku Županijskog suda i da čeka pravorijek Vrhovnog suda. Znači, direktno, ciljano, župan Marko Jelić zajedno sa nadzornim odborom, koji od 5 članova nadzornih odbora, 4 člana nadzornog odbora su članovi župana Marka Jelića, sustavno uništava trgovačko društvo Županijske ceste d.o.o., i mi ne možemo ništa drugo pretpostaviti da je to isključivo iz razloga pripremanja tog trgovačkog društva za gašenje i stavljanje na tržište da poslove koje je obavljalo ovo trgovačko društvo preuzme neki privatni poduzetnik, očito koji je podoban županu Marku Jeliću, i da sutra, kao već, ajmo tako reći, na niz primjera nekih drugih županija, gdje isto tako privatni poslodavci obavljali te poslove, održavanje cesta na razini županije, košenje trave i svi oni drugi poslovi koje ovo trgovačko društvo obavlja, ubuduće obavlja neki privatni poduzetnik.